U predvečerje svetkovine apostolskih prvaka Svetog Petra i Pavla 28. lipnja u crkvi Svetog Jurija u Starom gradu u Kaptolu nedaleko Požege održan je koncert klasične glazbe koji je organizirao Požeški stolni kaptol Svetog Petra pod nazivom Tu es Petrus. Uz biskupa Antuna Škvorčevića, kanonike, svećenike i brojne ljubitelje klasične glazbe, koncertu su nazočili i Antonija Jozić, požeško-slavonska županica, i Mile Pavičić, načelnik općine Kaptol. Na koncertu su nastupili brojni glazbenici pod ravnanjem dirigenta Josipa Prajza. Nastupaju požeški glazbenici, zbor požeških glazbenika te komorni orkestar uz gostujuće soliste. Večerašnji solisti bit će Josipa Lončar sopran, Marija Ticl sopran, Mislav Lucić tenor, te dvojica domaćih trubača, Lovro Ticl i Lovro Čutić. Na programu su skladbe iz vremena renesanse do suvremenih skladatelja. Po prvi puta pjevam u ovakvom okruženju i zapravo me najviše interesira akustika kakva bude večeras, pogotovo kad se skupi publika, kakav će to biti odjek. Inače, iskustva su mi iz kazališta sa raznoraznih koncerata u crkvi, ali ovaj prostor je sasvim nešto drugačije. Na svršetku koncerta nazočnima se obratio biskup Antun Škvorčević, kazavši kako su izvođači svojim muziciranjem pomogli da Sveti Petar ponovno progovori i u starom kaptolskom gradu. Ja bih rekao da je i ovaj koncert nam pomogao još jednu stvar, ne samo da nam Petar progovori, nego da mi s Petrom progovorimo, dobro nam je biti ovdje u starome gradu. Kad god se održava ovakav koncert, progovori snaga duhovna i to ona koja traje već koliko stoljeća. Rekoh već od početka 13. pa onda 150 godina ponešto zaustavljena za vrijeme Osmanlija, a onda ponovno do danas. Dobro nam je biti ovdje, Sveti Petre, ne treba 3 sjenice, nego bi nam samo trebalo obnoviti ovaj stari grad, pa da Sveti Petar može još snažnije progovoriti na različite načine, a i kroz nove ovakve koncerte. Na samom kraju biskup Škvorčević je zahvalio dirigentu Prajzu što je u suradnji s Požeškim stolnim kaptolom, a uz potporu općine, organizirao Petrovski koncert, te čestitao vjernicima župe Kaptol i članovima stolnoga kaptola svetkovinu njihova nebeskog zaštitnika.